Pa gdje ste bizniseri? Dobro mi došli u još jedan video gdje ćemo pričati o tome zašto sam ja napravio ispit za auto tek sa 23 godine. I kao i uvijek i danas ću vam ispričati čitavu priču od toga kako sam uvijek žicao kolege da me voze okolo, kako sam trčao, šetao, koristio autobuse, zašto sam tako kasno napravio ispit naravno i kako sam posle u mjesec i po i napravio ispit i kupio kola 1, 2, 3 sve odjedno. I kao i uvijek idemo na početak. Početak ove priče počinje kad ja pročitam knjigu Bogati i siromašni otac o kojem sam već pričao i u mojem lifestyle o kojem sam također pričao u prethodnim videima gdje sam ja bio vrlo šparovan. Ja sam razumeo da je treba u životu dosta šparati, da možeš što kasnije investirati i da si povećaš taj neki cash flow. I znao sam dobro kako je zajebana stvar u stvari jedan auto za neku mladu osobu. Zašto zajebana stvar? Pa kao prvo moraš uložiti tamo oko 1000 € da napraviš ispit, kao drugo moraš kupiti auto koji tu ti ne gine par hiljada € i posle moraš ga održavati. Od registracije, zabrovanja, gume, nešto crkne, ne daj Bože, treba tankati svaki mjesec. Ja sam vidio da moji kolegi su mjesečno tu 200-300 € za auto davali unutra i to je vrlo zajeban trošak za neku mladu osobu koja hoće nešto da investira, naročito tim mladim godinama kad ti tako nemaš neke velike normalne prihode, nego nešto malo što zaradiš i to ti puno znači ako moraš ti svaki mjesec dajati tolike pare za auto. I ja nisam htio da padnem u tu past, ja sam dugo bio trmast i nisam se dao toj ideji da napravim ispit, iako su svi moji vršnjaci to relativno brzo ovdje u Sloveniji rešili. Ovdje je bio standard čim napuniš 18. godinu, rešavaš taj problem sa ispitom, dobijaš auto ili od roditelja ili ga kupiš tako nešto i stvar je rešena. I bili su tu i moji roditelji koji su se ponudili da mi daju pare za ispit za auto, ali ja to nisam htio, bio sam odlučen da je to neka odgovornost na meni, da ja moram to sam da rešim i to mi je uspjelo kasnije. Koliko kasnije, pa od 18. do 23. godine, znači 5 godina kasnije od nekog proseka, ali ipak znao sam zašto to radim i mislim i sad i danas da je to bila prava odluka. I sad odrastati u tom periodu bez ispita za auta je sigurno veliki hendikep, jeli? Kad god sam trebao neku uslugu, da idem na neki poslovni sastanak koji je bio malo dalje od moga bivanja i nisam mogao sa autobusom, uvek sam molio svoje najbliže kolege. Tu sam imao 2-3 baš bliska kolega koje sam uvek mogao zamoliti za neku takvu uslugu i koji su mi rado pomogli ako su tad bili slobodni. Ali ja sam gledao da sam se im tad bar na neki način odužio, ili sam im dao možda direktno pare za benzin, ili sam ih izveo na neki ručak, ili sam se i nekako drugačije želao odužiti, pošto sam znao da i njim tu nastaje trošak i nisam želeo da iskorištavam svoje društvo. Uvek sam se potrudio oko toga da sam se nekako, znači, odužio tu, jeli. A imao sam sreću da sam živeo u centru Ljubljane i onda dosta toga se dalo rešiti sa javnim prevozima vamo tamo. Veliki problem sam imao kad sam renovirao taj stan, tu prvu nekretninu, i taj video možete naći na kanalu, jer tu je bilo trebalo puno stvari kupiti, dovesti materijala i tu su mi naravno pomogli moji kolegi. Sećam se jedan put da su natrpali od kolega auto sa jedno 400 kila materijala, tako da malo mi je bilo neprijatno, ali je kolega lutko struja pa ga je baš brigalo za to. I naravno autobusi, najveći manjak sam osjetio ja baš tad kad je došlo do biznisa. Jer uvijek, znaš, trebaš ići vamo tamo i puno vremena ti uzme ako ide s autobusom i nije efikasno, a naročito kasnije kad sam postao direktor u tom biznis akceleratoru koji je bilo u Kamniku, ja sam svaki dan, znači, gubio po 1 do 2 na vožnji, znači sat vremena u jednom pravcu, sat vremena u drugom pravcu, ali sam ja to tad optimizovao tako da sam to vreme pokušao da iskoristim korisno, pa sam već tad radio na autobusu neke stvari, pisao mailove ili čitao neku knjigu, tako da tad sam baš dosta i pročitao, jer nisam želio da to vreme bacim u ništa, jeli. Jednostavno sam si organizovao život oko tog načina kojega sam želeo da živim i to je jedan veliki razlog zašto sam ja ušparao teh prvi 7000 € što sam posle uložio u nekretnine i kasnije više tih para za investiranje u svoju firmu. Ali naravno došlo je i to vreme kad jednostavno više to nije išlo, ja sam znao da ću morati napraviti ispit i to glavni povod za to je bilo baš tada kad sam se ja selio iz Ljubljane u tu svoju nekretninu. Tad sam već bio direktor nekoliko vremena, dosta para sam sam ušparao i jednostavno to se je moralo desiti, morao sam to rešiti. I tad sam ja 1, 2, 3 angažirao se, napravio taj CPP, zdravstveni, što treba. I u dobar mjesec dana odvozio si 20, koliko je potom, 23 sata, tako nešto, išao na glavnu vožnju, sve napravio iz prve i dobio ispit i u roku 7 do 14 dana već sam imao ogledan auto, kupio auto i išao za Austriju. Tako da to je bilo baš ono ekstra iskustva kad možeš da sjedneš u svoj auto, odvezeš se kad hoćeš gdje hoćeš. I ima tu jedna luda priča, kao i uvijek od mene, uvijek neke priče, kako sam pravio glavnu ispitnu vožnju i kako sam zamalo cepnuo, ali nekako sam se izvuk u toj situaciji. I sad priča ide tako, mi na 45 minuta voziš, ja vozim sve ok, vidi ova da mi nije problem sa autom, da auto ja dobro upravljam, ali kao i uvijek neki đavo mora da izađe i tako je meni izašao na mom putu. Vozim 70 uz neku brzu cestu i bližamo se semaforu kad odjednom iz zeleno pali se žuto. I sad ti moraš u mozgu vrlo brzo, znači imaš sekundu dve da se odlučiš ili kočiš ili daješ gas, treće nema, znaš. Ja sam nekako naviku na te distance bio od brzine 50 km/h i ja mislim ok, mogu da se zaustavim, ali ja zaboravljam da imam 70 km/h, ne 50. I ja polako na kočnicu vidim, jebote, nema šanse da se zaustavim i ja zagazim kočnicu do kraja. Ovo iza ispitnici zubi samo što nisi ispali, znači kad sam zakočio, jebote, ono je skočilo napred, stvari lete po autu, još kudi kiša malo padala, ono, pa bilo klizavo i auto naravno proklizio metar dva od crte gdje je trebao da stane, znaš. I sad ja stanem i smrtna tišina. Smrtna tišina i sad ono šta ću, a ja znam, moram nešto da kažem i samo kažem ko što jeste. Ja sam stvarno prije nešto sam zakočio ko budala, ja sam pogledao da li ima neko iza mene, ali to je opasna situacija da neko ne naleti. Ja sam vidio nema nigde nikog iza i sad ako bi ja provozio to žuto svetlo, ne daj Bože crveno, znaš, mogla bi me jebati zašto se nisi ustavio, mogao si se varno ustaviti, nikog nije bilo iza tebe. Ja nama prva stvar što je bilo, samo da kažem, prije što sam zakočio ja sam pogledao u špiglo, zato da i ona vidi, jer još uvijek tad nikog nije bilo iza mene, da vidite da nema nikog iza mene, da je bilo varno se zaustaviti, jeli? I ona, tamo se pali. Znate, morate imati malo osjećanja za soputnike u autu, ne trebate baš da vozite ko idiot, morate da primite svoju odgovornost, šta se sad izgovarate, šta ste napravili, bla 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 bla, uglavnom jebala mi sve po spisku. Ja sad u glavi imam, joj, gotovo je Sandi, zajevo si, cepno si, nema tu šta, samo kažem dobro, upravo ste, imate, slažem se s vama i to je to i vozim polako dalje i nekako dođem do tog ispitnog centra i ona kaže samo i opet se upali nešto, znaš bla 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 bla, ali ste napravili i to je ono glavno, tu sam napravio ispit, nasmio se lepo, tu je malo još instruktor, onda izjebo šta se praviš pametan, što nisi čuto, bla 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 i ja lepo izašao, baš mi briga, napravio sam ispit i tu sam se pridružio floti vozača i to. I sad moram reći da od kad imam svoju firmu, kad sam onda baš u to dobu sam pokrenuo još malo jače svoju firmu, da nisam imao ispita, ja mislim da to ne bi bilo moguće, jer tad kad se ozbiljno počneš baviti biznisom, to je non stop, idi vamo, idi tamo, reši to, reši ono i tu bez ispita ne možeš nikako i bez auta i to je bilo neophodno, ali još uvek to što duže da izdržiš bez toga koliko možeš, ako imaš tu mogućnost, znači ako imaš neki javni prevoz i to, probajte to uraditi, a sad ako bi ja živeo negde u Bogu iza nogu, ko što se kaže, jeli, pa onda bi mi puno vremena išlo za to i puno živaca i mislim da bi puno prije napravio ja ispit, jer jednostavno bilo bi vrednije to rešiti, više bi mi dodane vrednosti dajalo to nego koliko bi novaca gubio na toj strani. I što treba još reći, u to dobo bez ispita bilo je tu dosta pešadije, bilo je tu dosta peš honda, kako kažu Slovenci, znači šetnja non stop, gdje se da nogama, gdje se ne da nogama ideš biciklom, gdje se ne da biciklom ideš autobusom, vlakom, prevozi neki, u Sloveniji imamo cool aplikaciju prevozi pika.org gdje se postoje gore neki prevozi, kad neko ide, ne znam, iz Ljubljane do Kopra možeš se pridružiti, platiti nešto malo i tu se ujašeš, jeli, i autobus je bio najbolji drug i tako. A i više puta je, znam kada sam radio u Petrolu, tad u vreme fakulteta, šteo sam malo i da vježbam, bavio sam se malo i sportom, pa sam onda komponirao sad to da moram doći od A točke do B točke, pa sam trčao posle sa posla kući, da sam iskoristio recimo temu dve muhe na jedan mah, kako kažu isto Slovenci. Tako da, bizniseri, šta je najbitnije da podvučete ovde crtu, ne toliko samo u ispitu, nego da budete pažljivi u troškovima koje primate u svoj život, koji su vam stalni, kao što je u tom primjeru neka dozvola za auto i da imate svoj auto. To je velik trošak i morate znati šta to znači za vaš budžet, šta će vam oduzeti i šta će vam dati. I ako nema, ako baš ne trebate tog troška baš sad, nije slabo malo ga sačekati s njim, a ako imate te stvari optimizovane, jeli da vi nećete imati svoj auto, da napravite samo ispit, da možete voziti od roditelja auto ili tako nešto, onda to iskoristite. Ja te prilike tad nisam imao, pošto moji roditelji žive jedno 400 km od mene, pa mi to nikakvi značaj nije imao da ja imam ispita, nemam auta. I kad već kupite auto, budite pazljivi što radite na cesti, dosta slabi stvari se dešava i tamo, vozite sa glavom, a ne sa nogama, jeli, kako da kažem drugačije. I to je to, dragi bizniseri, za danas. Bilo mi je drago što ste bili sa mnom. Pogledajte i ostale videe na kanalu, ima tu puno priča od toga kako sam postao direktor samo sa 22 godine, do toga kako su me uskoro tužili samo sa 17 i još će toga biti, tako da ostanite samo na kanalu, zapratite me i naravno šerujte ovaj video onima za koje vi mislite da mora da ga vide. Hvala bizniseri, viđamo se na nekim poslovnim mitingima.